Evo, upravo smo završili sastanak, to je sastanak skupine, to se zove skupina prijateljstva Hrvatska-Ukrajina. To su znači zastupnici koji su se opredijelili još prije nego smo itko mogao sanjati da će se ovo dogoditi. Znači, to je skupina parlamentaraca iz različitih stranaka, naravno, iz cijelog sabora, koji su se opredijelili biti nekako u skupini prijateljstva i koji imaju neki posebni afinitet i razumijevanje za Ukrajinu i ukrajinski narod i koji žele s njima imati neke bliskije kontakte nego ostali. Mi smo se sastali već nekoliko puta. Ja sam također, evo, prije mjesec dana bila u Kijevu i također sam kao, ja sam voditeljica te skupine, znači, i sastala sam se sa potpredsjednicom Vrhovne Rade koja je na čelu, ona je voditeljica isto također skupine prijateljstva Ukrajina-Hrvatska, gospođa Kondratu, to je njezino ime, Olena, ona je ujedno potpredsjednica Vrhovne Rade. Znači, to vam govori koliko su oni zainteresirani dobre odnose imati s Hrvatskom, jer ona je potpredsjednica Vrhovne Rade. Tako da, evo, danas, do ovih dana, naravno, bili smo od kad je invazija počela, dosta smo aktivni i razmišljamo zapravo kako i na koji način možemo pomoći, što možemo učiniti, naravno, više, kažem, ipak smo mi skupina prijateljstva, nešto više nego li možda i da se nekako izdvojimo u tome, ne izdvojimo radi nas, nego jednostavno radi toga što smo zainteresirani. E, sutra vi znate da je u 12 sati je mirni prosvjed na Trgu bana Jelačića i evo, s tim u vezi ja sam sazvala kao voditeljica skupine tko bi i tko će doći, jer ipak ljudi su, sutra je vikend i da što više ljudi dođe na prosvjed i evo da tako iskažemo našu potporu. K tome još smo razgovarali, jer to je bila isto nekako, razmišljala sam kako i na koji način možemo pomoći, da odemo u ova neka gdje su prihvaćene izbjeglice iz Ukrajine, da odemo i vidimo, posjetimo te ljude i djecu, pogotovo gdje ima više djece, da im zapravo i vidimo kako i na koji način možemo im pomoći, izraziti našu potporu i reći evo da smo mi tu s njima. Evo, pa o tome smo razgovarali i kako i na koji način možemo, znači, i kroz druga sredstva koja su nam zapravo na priruci iz Europske unije, kako možemo. Tako da ćemo, i dosta smo drugih stvari dogovorili kako ćemo sa ovim odborom za europske fondove, kako i na koji način bismo mogli i kroz te kanale nešto učiniti. Tako da imamo dosta ideja, ali evo, to su te glavne crte. Pa ja mislim da će sve to ići, to ide svojim tokom, molim vas, ja mislim da nije potrebno dizati sada ne kažem da su to efemerne teme, ali ovo, ja vas danas govorim što mi smo u Ukrajini govorili i što ćemo poduzeti. I mislim da je to glavna tema, a vlada, naravno, vlada će riješiti svoje probleme, budite vi bez brige, ministri su tu, sve će ići svojim tijekom i onako kako to nalažu i procedure i zakone. Tako da ne znam zašto bismo sada podizali te tenzije oko toga kad, vidiš, sve će ići svojim procedurama. Dati našu potporu Ukrajini, narodu Ukrajine koji je sada stvarno u jednoj teškoj situaciji, a mi definitivno Hrvati imaju nažalost iskustva iz Domovinskog rata i zato ja mislim da stvarno svi mi trebamo pokazati svoju solidarnost i biti na strani onih pravednih i na pravoj strani, evo, kao što to danas svi ističemo. Trebamo se stvarno predijeliti na pravednu stranu i jesmo i zato sam evo i sretna da smo tu i nadam se da će pravda ipak pobijediti, da će ovo ludilo rata stati.